Glazbenoj industriji treba odvaliti šamarčinu sa sva lažna obećanja. Glazbenoj industriji treba odvaliti šamarčinu. Predstava je zapravo nastala na temelju jedne prethodne predstave koja je zbog problema s autorskim pravima morala biti obustavljena. U toj predstavi je sudjelovalo nekolicina nas sadašnjih izvođača, ali zapravo ključni element te predstave bio zbor od 30 ljudi koji se uslijed tih svih pravnih peripetija zapravo raspao i ostalo je nas pet. I ostaci te predstave, te neke digitalne uspomene. I onda je zapravo ta predstava koja je možda bila malo više optimističnija i nudila je neke druge poruke, zapravo prerasla u priču o tome, o ne znam, nekakvim kompromisima koji svi radimo i o tome koliko smo zapravo ucijenjeni i koliko smo malo slobodni unutar tih nekih svojih života i umjetničkih i inače, i koliko zapravo ove izbore koje mislimo da činimo, koliko su oni uvjetovani nekim ekonomskim, političkim, pravnim stvarima. I tu se onda kao naslov zapravo pojavio taj stari zagrebački grafit od prije 20 godina koji je bio napisan na studentskom domu i koji barem ja shvaćam, dakle, kao pitanje koje postavljam sam sebi. Dakle, ja sam ta stoka iz pitanja jer mi se čini da nemam dovoljno empatije, da se previše bavim nekim vrlo, vrlo materijalnim stvarima i da to mi postaje neki problem na nekoj duhovnoj razini. I onda pitanje kako se izvući svega toga. Naravno, mislim da ideja i naša i općenito nekog kreativnog rada je prije da postavi pitanje nego da da odgovor. Pa pošto nisam profesionalac, totalni sam amater, inače se bavim s nečim totalno drugim, užasno sam osobno to doživjela, zato što sam sudjelovala sam u prvoj predstavi iz koje je ovo nastalo i htjela sam raditi dalje. I tako sam ostala jedna od ovih nas par. Bilo je užasno intenzivno, bilo je fenomenalno stvarati to drugo, jer sam, kao što i predstava govori o samoj situaciji koja nam se dogodila, morali smo odustati od prve izvedbe i napraviti nešto sasvim novo. Bilo je baš doslovce ili odustati ili napraviti predstavu o tome šta se sad dogodilo s ovom prvom. Dok smo mi čistili stvari kako ćemo, šta ćemo, kako ljudima koji recimo uopće nisu vidjeli prvu predstavu, uopće dočarati cijelu tu priču, tako je predstava nastajala i u ovom obliku je sada. Pošto je u prvom obliku bila vezana uz glazbu, to je bilo bitno da ostane. I onda smo se bavili s tim autocenzurom i ukidanjem nekih momenata i pričom o toj autocenzuri, ali nismo htjeli odustati od svih onih stvari koje smo spominjali. Overwhelming, totalno, baš neočekivano kad se ljudi počnu dizat, super je to. To je ko neki povrat informacije da stvarno to ima smisla. Jer, mislim, teško je kad ste unutra u tome imati sliku izvana kako to uopće djeluje, koliko je ta informacija, ako nama je sve jasno što želimo reći. Ali ne možeš ti zamisliti da li je to stvarno jasno ili si ti toliko u tome da uopće ne vidiš objektivno ili koliko objektivno iko može, ali da ne možeš vidjeti kako je to cjelina. I super su reakcije bile i tu, a i u Beogradu, i u Zagrebu, i u Subotici, tako da izgleda da je poruka zapravo dosta jedinstvena bez obzira na ne znam, neke razlike, na različiti regionalni kontekst, mada taj paket aranžmani, cijeli glazbeni dio obuhvaća sve te gradove u kojima smo bili do sada i super je da publika reagira na isti način, zadovoljni su. Evo, čini mi se da je ovo možda bila čak najbolja reakcija publike do sad i stvarno je bilo jako lijepo to doživjeti. I najljepše zapravo da nakon što nešto izvedeš ljudima da oni žele razgovarati o tome, bez obzira da li
da li se slažu s tobom, da pače, puno je bolje razgovarati s ljudima koji imaju drugačije stavove, ali je bitno da ih potekneš na razmišljanje i mislim da ovo što se u Rijeci događa, i to baš u ovoj kući, obično to nacionalno kazalište je neka ono vrlo sterilna i dekorativna institucija, ovdje se stvari ono su se promijenile i mislim da bi to trebao biti pokazatelj kako ovakve institucije koje zapravo svi mi financiramo trebaju otvarati pitanja, otvarati prostor za dijalog, možda se suočavati s nekim bolnim stvarima iz neke kolektivne prošlosti. Tako da, ono, stvarno, baš mi je bilo veliki užitak i u toj, ono nevjerojatnoj dvorani gdje obično nemaš mogućnost svirati električnu gitaru. To je bilo dosta zabavno.